podigli vojsku u stanje borbene gotovosti, a onda srušili jedan mali komercijalni dron. Da je napad na bespilotnu letelicu MIG-ovima naredio predsjednik Vučić, preneli su mediji. Ali oni, njihovi. Izgleda da neko nije pazio na času. Počinje 7 na N1. Ja sam Maja Nikolić. Svađamo se zbog tablica. Svugdje može da ide u Kosovskoj Mitrovici, tablica na Kosovu ne može. Ne znam da ti kažem. Treba da se konfiskuje te kola, sve. Sve. To su ilegalne tablice i gotovo. Ponekad pretimo, a ponekad te pretnje i ostvarimo. I da stanemo u svoj narod. Dosta je bilo. Dižemo migove na dronove. Ukoliko se ovakve stvari budu ponavljali, mi ćemo svake takve letelice da srušimo, što bi uradilo i svaka druga zemlja. Od šume ne vidimo drvo, od magle ne vidimo Beograd. Želim svima da čestitam Svetski dan zdravog vazduha u zemlji u kojoj dnevno od posljedica zagađenja vazduha premine 120 ljudi. U moru vesti često zaboravljamo ono najvažnije. Koliko je život često nepredvidiv. Danas te ima, sutra te nema. N1 je prošle nedelje ostao bez svog najvrednijeg člana. Zato deo ove emisije posvećujemo našem Marku Stevanoviću. Lovačkom eskadrilom Migova 29 protiv vekne hleba. I dron je pao. Tako se završilo ono što je u prvom trenutku izgledalo gotovo kao objava rata. Ko je podigao dron u kopnenoj zoni bezbednosti i sa kojom namerom, ne zna se. Ali se zna na čiji su MIG poleteli MIG-ovi. Tačno je, bespilotne letelice su snimale jedan položaj u našoj kopnenoj zoni bezbednosti, naše dve kasarne. O tome mene je obavestio i predsjednik Republike Srbije kao vrhovni komandant Vojske Srbije. On je dao nalog da se pojača policijska zaštita u vazduhu, tako da ukoliko se ovakve stvari budu ponavljali, mi ćemo svake takve letelice da srušimo, što bi uradilo i svaka druga zemlja. Vojska Srbije kao garant bezbednosti i očuvanja suvereniteta i nezavisnosti Republike Srbije je spremna i sposobna, obučena da izvrši svaki zadatak i svaku naredbu predsjednika Republike, vrhovnog komandanta i državnog rukovodstva. Je bila borbena gotovost na vrhuncu. Kao ministar dočekate dramatična situacija. Predsjednik Republike kao vrhovni komandant je izdao naredbu Vojsci Srbije da bude u pripravnosti, odnosno da podigne stepen borbene gotovosti na onaj nivo da može da odgovori na svaki zadatak. Vojska Srbije je spremna da izvrši svaku naredbu predsjednika Republike kao vrhovnog komandanta Srbije. Jučerašnje naslovne strane, Vučić izdao naredbu MIG-ovima obarajte špijunske dronove. Letovi MIG-ova 29 na jugu Srbije mogu da se shvate samo kao prikaz sile, ali to ne može da se dovede u vezu sa lovom na dronove. MIG-29 ne može uhvatiti letelicu težine pola kile, kilogram, dimenzija 20-30 cm. I suštinski nam je državni vrh ispada smešan i ja bi apelovao na medijski tim oko najviših funkcionera države da malo povedu računa, da ne blamiraju ljude kojima su dužni da prave rating. Vojska Srbije je ovaj dron oborila korišćenjem elektronskih uređaja. Naši lovci MIG-ovi 29 nisu patrolirali zbog dronova. Kad je podignut stepen borbene gotovosti, prirodno je da avijacija patrolira delom teritorije, da kažemo lovačka avijacija. Ali način na koji je to prikazano sad ispada kao da smo recimo po metar drva poslali 10 vagona. Čestitam pripadnicima Vojske Srbije na akciji, na preciznosti, na odlučnosti da štite nebo koje pod ingerencijama naše vojske i građani Srbije mogu da znaju da je nebo nad Srbijom bezbedno. Ne mogu da vam kažem Čiji su to dronovi? Znate li čiji su dronovi? Ne možete da kažete javnosti, a da li vi znate? Ne mogu da vam kažem, a mogu da vam kažem da nespravno dolaze s teritorije pokrajine Kosova i Metohije. Svakako nisu išli u izviđanje ili snimanje lepih krajolika Raškog okruga. Vidimo ćemo i naravno koji je proizvođač tog drona, već iz toga ćemo naravno imati daleko jasniju sliku. Pustite i nas malo da se pravimo naivni. Mi nismo juče prvi put primetili letelice iznad naših kasarni, primetili smo ih i danima ranije, onda smo ih upozorili. A onda je krenulo ono drugo, a to je, a sa kim se mi sukobljavamo? Pa ni sa kim. Ali hoćete da vojska dopusti da joj neko špionira kasarne? Jel hoćete da vojska pusti da nam uđu u svaki hangar? Da nam prebrojavaju koliko metaka imamo i koliko granata imamo, koliko mina imamo, koliko bombi imamo ili svega drugog na teritoriji centralne Srbije? Ne zveckamo oružjem, ne igramo se ratnih igara, ali smo vrlo odlučni da štitimo Srbiju, njenu nezavisnost i slobodu. I to mora biti jasno svima. Ne zveckamo oružjem, ali zveckamo oružjem. Ili u najboljem slučaju opominjemo prištinske vlasti. Jednako kako su one prošle nedelje opominjale Srbe da promene tablice ili sledi kazna. Na prelazima na severu Kosova je nastavljeno uručivanje opomena za vozače koji posjeduju tablice koje izdaje Srbija, a sa oznakama gradova na Kosovu. Dobar dan, vi ste upravo prošli Jarinje. Kako je izgledao taj prolazak sa ovim tablicama Kosovska Mitrovica na vašem automobilu? Pa prelazak je bio uobičajen. Skidanje i stavljanje stikera, s tim što su mi uručili ovo, ne znam ni šta je, da li je opomena, da li je... Stvarno nisam ni pročitao, niti me zanima. Niti ću da čitam, niti ću da menjam tablice. Znači, kucvi Turci, tu i mali mujo. Narod je protiv njih. I da će morat po starom da bude. Kad me da ostaje. Svugdje može da ide u Kosovskoj Mitrovici, tablica na Kosovu ne može. Ne znam da ti kažem. A da li mislite da ljudi hoće da se preregistruju? Neće ljudi. Neće sigurno. Pitajte gradonačelnike koje tablice oni nose i gdje su prijavljeni. Što ne provere gradonačelnici koje lične karte imaju? Koliko imaju džipova oni? Očigledno da Kurti nema nameru da odustane od plana u kome želi da najdirektnije podriva mir, stvara tenzije i u konačnici sprovodi neki svoj plan koji podrazumeva Kosovo i Metohiju bez Srba. Nema ni jednog Srbina koji je spreman dobrovoljno da se odrekne svoje države Srbije, da se odrekne registarskih oznaka koje su legalne i legitimne. Molim vas, to moramo da ponovimo zbog svih. Dakle, Srbi posjeduju registarske oznake na svojim vozilima koje izdaju organi Republike Srbije za svoje građane na ovim prostorima i sa tim registarskim oznakama i sa tim vozilima mogu da se kreću gde god požele širom sveta, samo ne tamo gde Aljbi Kurti smatra da može da radi šta mu se prohne. Kosovo ima pravo da postepeno menja KM tablice, ali taj proces mora da bude u okvirima dogovorenog u dijalogu. Ova odluka nije u skladu sa dogovorima iz dijaloga dve strane i u skladu sa dogovorom iz 2016. U Prištini je Zana Cimili. Zana, kakve poruke stižu iz Prištine i da li se neko od zvaničnika oglasio? Reakcija nema ni od premijera Kurtija koji se nalazi u zvaničnoj posjeti Velikoj Britaniji. Dakle, nema reakcija ni na današnji početak primjene mere, a ni na kritike ili pozive međunarodnih saveznika da se mera odloži. Ako ideš u Nemačku, treba da registruješ u Nemačku. Kosovu treba da registruješ. Ako ideš u Srbiju, treba Srbiju da registruješ. Dobro, šta da radimo s ljudima koji misle da je to Srbija i oni žele te tablice Kosovska Mitrovica? Treba da se konfiskuje. Treba da se konfiskuje te kola, sve. Sve. To su ilegalne tablice i gotovo. Izricanje prve novčane kazne će biti razlog za oštar odgovor i otpor srpskog naroda planu Aljbina Kurtija da se Srbi obesprave, da se otima njihova imovina i da se u 21. veku na tlu Evrope samo Srbima onemogućava pravo na slobodu kretanja. Koga gledamo nego u Beograd, znači oni ako nam reše ovo pitanje, reše, ako ne, morat ćemo sami barikade, verovatno, pretpostavljam. Zbog ovih problema, ne samo sa tablicama, nego i u poslednjih nekoliko meseci, sve više pripadnika zajednice kosovskih Srba se seli u velikim brojevima, što je zapravo pokazatelj da je građanima dozlogrdilo da učestvuju u ovim paradama koje organizuju Beograd i Priština. Oštar odgovor Srba sa Kosova usledio je brže nego što smo očekivali. Još nikome nije napisana kazna za tablice, a Srbi sa Kosova rešili su da se povuku iz svih institucija. Ono što su toliko puta pretili da će uraditi, pa nekako nikako da urade, ovoga puta su zaista i učinili. Ja, Goran Veselj, podnosim ostavku na mestu ministra u vladi u Prištini. U svoje lično ime i ime svih poslanika Srpske liste u Skupštini u Prištini podnosimo neopozivu ostavku na mesta poslanika u Skupštini u Prištini. Sa današnjim danom podnosimo ostavke na svoja mesta sudija, tužioca i administrativnih radnika. Mi, gradonačelnici opština sa severa, opštine Severna Mitrovica, Zubin Potok, Leposavić i Zvečan, neopozivo podnosimo ostavke na mesta gradonačelnika zajedno sa predsedavajućim skupština i našim odbornicima, a to će biti verifikovano sutra po hitnom postupku na sednicama koje ćemo održati u našim opštinama. Zajedno sa svojim kolegama doneli smo zajedničku odluku da podnesemo ostavku u politici Kosova i da stanemo u svoj narod. Dosta je bilo. Onaj koji voli kada novinarke lako kleknu, lako je ušao u koordinaciono telo za rodnu ravnopravnost. Bivši direktor Bezbednosno-informativne agencije Bratislav Gašić postao je član tog tela po automatizmu, kao novi ministar policije, što ovaj čin automatski čini još besmislenijim. Što volim ministre koji lako metanišu gazdi. A još više volim predsjednika Republike i premijerku koji tako lako ponižavaju građanke i građane ove zemlje. Može da se spusti. Nije valjda da vas je i ova Krivokapić držao sve vreme vani, a? Nije, ali... Recite da jeste. Mogu je. Što volim ove novinarke koje ovako lako kleknu. Kao Zoran Pavlović. Dakle, to je ruganje, ništa drugo nego ruganje, da Bratislav Gašić bude član koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost koje treba da se stara o rodnoj ravnopravnosti u tim izvršnim upravnim organima države. Oni se nama rugaju u lice, a mi to još uvek mirno podnosimo. Nadam se da one ljute mlade devojke i žene to neće tek tako podnositi. Koliko sam razumela o ovome Bratislav Gašić je u ovom koordinacionom telu pre svega kao ministar unutrašnjih poslova, dakle po automatizmu je tu ušao, međutim bez obzira na to da li je po automatizmu ili ne, svakako se čini da ovakva odluka na neki način obesmišljava samo telo, odnosno dovodi u pitanje odlučnost vlade da se na adekvatan način bavi pitanjima rodne ravnopravnosti. Taj organ nikad ništa nije radio. Ja sam vidjela s vremena na vreme ovu Zoranu Mihajlović koja je bila u tom telu. Ona je ponekad izašla i rekla jednu rečenicu. Oni se ošte i ne bave ravnopravnošću. Ono postoji tako da bi postojao. Ono postoji to tako, ali oni nikad ništa nisu ni radili na tu temu. Ne mislim ja da su se oni nešto previše, da su uopšte razmišljali o tome da li će Bratislav Gašić da se nađe na tom mestu, konkretno u tom koordinacionom telu. Mislim da mi je to potpuno negdje u malom mozgu zaboravljeno. Njima je bilo važno da na mesto ministra policije imaju nekoga iz Vučićevog najbližeg kruga, nekoga ko će da obavlja posao koji treba da obavlja i nekoga ko će njima da uliva sigurnost za njihovu ekipu. Da li je pred novim ministrom policije pokleklo i pravosuđe? U postupku koji je Bratislav Gašić pokrenuo protiv KRIK-a, presuđeno je novinarima. Krivi su jer su radili svoj posao. Mi smo išli i izveštavali sa suđenja. Znači, naša novinarka je prenela ono što je čula u sudnici. Kako je izjave iza sudnice preneo KRIK, proverljivo je jednostavnim čitanjem njihovog teksta. U tom tekstu piše da je rečenicu kako je Gašić kod Jotke na Kazanu izgovorio član kriminalne grupe Zorana Jotića Jotke, da je taj razgovor prisluškivala policija i sve je to pušteno tokom suđenja koje je javno. A oni suštini su krenuli nama da sude zato što su ti kriminalci u prisluškivanim razgovorima rekli. Znači kao da smo mi odgovorni, kao da smo mi rekli da je Gašić povezan s njima, a ne da su oni rekli u prisluškivanom razgovoru da je to pušteno u sudnici. Pominjanje državnih službenika, nosilaca državnih funkcija u bilo kom sudskom procesu prošlo bi bilo koji test javnog interesa kao nešto o čemu građani imaju pravo da znaju. Na nama je da zbijemo redove, da pokušamo sada, evo ideje da kao N1 svi objave taj sporni tekst KRIK-a, da i tako pokažemo solidarnost sa kolegama i koleginicama iz KRIK-a i da na neki način gurnemo u taj kazani tog ministra Gašića koji je zaista prevršio sve mere i koji zloupotrebljava državu da bi isterao neki svoj kapric. Prošle nedelje obeležen je Svetski dan zdravog vazduha. Beograd ga tradicionalno obeležava u vrhu liste najzagađenijih gradova na svetu. I uz zabranu vrtićima da decu izvode napolje. Kažete kad može? Dobar dan svima. Za početak želim svima da čestitam Svetski dan zdravog vazduha. U zemlji u kojoj dnevno od posljedica zagađenja vazduha premine 120 ljudi. Jedno kratko pitanje, kako se diše u Lazarevcu ovih dana? Kažu da je među najzagađenijima. Naš krg je. Pa teško kako ne, i djeca i sve. Baš teško diše. Ja ne mogu i onako da dišem, ja ne izlazim iz kuće, samo poslovno i odmah bježim u kuću. Mi imamo pročišćivač vazduha, 500 je bilo, 400... Indeks kvaliteta. Jeste, da da. Da mi budemo prvi, pored svih naših navodnih napredaka, da budemo prvi po broju umrlih od aerozagađenja u Evropi. To je rekord koji niko nije želeo, ali se desio. Dakle, ja neću da umanjujem ovaj problem, ali samo hoću da kažem da zaista nema potrebe da se predstavljamo gorima nego što jesmo. Dakle, ovdje je IQ Air koji gleda zagađenje i recimo, ako pogledate, Beograd je 73. na listi najzagađenijih gradova u Evropi. Od 1534 grada u Evropi, na drugom mjestu na toj listi, na primjer, se nalazi Novi Pazar, a pri samom vrhu liste, znači u prvih 10 mjesta još nalaze, čini mi se, Kosjerić, Užice, Valjevo i tako dalje. Ali recimo u regionu je značajno lošiji kvalitet vazduha u Sarajevu, u Skoplju, ali također i u Zagrebu. Razlike u zagađenju, da li ste na 53. ili na 73. skoro da ne postoje. Znači, radi se o gradovima koji imaju približno slično zagađenje. Želim da vam kažem da ova konferencija treba da se održi u holu Narodne skupštine, ali nažalost predsjednik Narodne skupštine, gospodin Orlević, nije dozvolio. To je samo dokaz da najveća trovačnica ne dolazi iz vazduha, nego iz ove ovde zgrade. Članom 261 stav 2 Poslovnika Narodne skupštine propisano je da konferenciju za novinare u Narodnoj skupštini može da održi narodni poslanik, a drugo lice samo po odobrenju predsjednika Narodne skupštine. U skladu sa članom 261 stav 2 Poslovnika Narodne skupštine ne daje se saglasnost da gosti prisustvuju i govore na konferenciji za novinare koju će održati predsjednik odbora Aleksandar Jovanović. A pušta ovdje tiktokere i Gorana Veselja izgraju cirkus, pritom angažuju kompletnu službu Skupštine da Goran Veselj provede tiktokere ovdje. Ko je on da ne dozvoljava ljudima, narodu, običnim ljudima i profesorima struci da ne govore u Skupštini? Dakle, zvao vas je na sastanak s tim u vezi? Evo sad me zvao. Sad sam čuo da me zvao, da to pitanje rešimo. Pravo da vam kažem, baš me briga. Hoćete ići na sastanak? Hoću da idem na sastanak i prenećem odmah čim taj sastanak bude gotov, šta mi je rekao. Pravo da kažem, meni lepše ovdje je napolju nego unutra. A vazduh što je zagađen? Pa evo, silno. Ali ne verujte svojim očima i svom nosu. Verujte gradskom menadžeru, jer on živi u paralelnoj stvarnosti. Poštovani dragi Beograđani, naš grad je danas po kvalitetu vazduha među najboljima u Evropi. Košava je učinila svoje kao i svaki put decenijama unazad. Ne nasedajte na kampanje lažnih ekologa i političara demagoga, samo istina i činjenice. Za kraj, dozvolite nam da ovoga puta budemo potpuno lični. Ja bih sada da je tu našeg organizatora Marka pitala kako ovo da izgovorim. Ali nije tu. Nije tu od srede kada nas je zauvek napustio i za sobom ostavio jedan veliki krater. Krater koji vi ne vidite, ali vidimo mi, koji smo sa njim radili punih 8 godina. Jer Mare je bio naš osmeh, naš dobri duh, čovek za sve i za svakog. Zato nam dozvolite da se u narednih 5 minuta od njega oprostimo na naš način. Dobroveče, ja sam Maja. Želite li gledati Dnevnik? Pa i gledam ovaj snimak gde je Mare i ja, mislim. 2014. recimo, to je septembar neki bio. Tako je nastao taj Dnevnik, da probamo sistem N1 da li radi. Mare je bio od prvih dana stvaranja N1. Kad se okrenem vidim samo prazno. Ja se osjećam kao da sam izgubio ovo. Kad je Mare nestupane, osjećam njegovo prijateljstvo i drugarstvo i roštilji sa njim i hrana koju nam je spremao, raznorazna njegova. Da dođe onako i kaže, desi Jelka. Za mene je on bio najveći, znači, u punom smislu te reči. I oči su mu se smijale, onako, dečački, ono. Kao neki anđeo čuvar. Naš Marence, on je bio jedna blagorodna osoba i mislim da je to najbolja reč koja ga opisuje. I mnogo si požurio kume. Zamisli, voziš se nekom ulicom, mračnom ulicom i crkne ti auto u 2 sata noću. I ti ne znaš šta se dešava. I prva stvar koja ti padne na pamet je, ma pozvaću Mare, on 100% ima rješenje ili zna koga treba da pozovemo sad. E, to je bio Mare. Samo prođe, namigne i kaže, ma sve ti je rešeno. Izgubili smo čoveka koji je o televiziji znao možda i više nego svi mi zajedno. Vjerojatno jednog od najvrednijih radnika koji je mogao sve. Uvijek je umeo da kaže, ništa se ti ne brini, sve će biti završeno. Marko Stevanović, čudo čovek, njegov duh će uvijek biti u ovoj televiziji N1. Jedan jedini i neponovljiv. Organizovati posao dobro, bez dobrog mede, bit će jako teško. Kada je Mare radio, mi smo znali da će uvek sve funkcionisati kako treba. I on je zaista bio stub ove televizije i uvek je bio tu za sve nas. Izgubili smo dobrog prijatelja. Osobu koja nas razume. Velikog čoveka sa velikim srcem. Ma ja sam izgubio brata. Ja sam izgubio starijeg brata. Oslonac, podršku, brata, pola dana u pola noći, kuma, druga, brata pre svega, kolegu, sve. Malo ko se tako ugradi u ekipu sa kojom radi i živi. Ne znam šta ne bi za njega uradio u svakom trenutku. Ljudina, oslonac i verovatno najpožrtvovaniji član ove redakcije. Bio je veliki čovek velikog srca. Ostavio je veliku prazninu u N1. Mare je bio kao neki dobri duh ove redakcije i ona bez njega definitivno više nikad neće biti ista. I mnogo će mi nedostajati. Mare je tu, tu je kod nas, sa nama je i oko nas je i stvarno mislim bit će uvek tu, ali nije to trebalo tako, Gleda me od ozgo. sedenje u redakciji u kojoj, pored mene, više nema Mareta, neće biti isto. Nekako ne mogu da verujem da ga nema, da nikad više neće doći. Bila je čast i privilegija poznavati ga i raditi sa njim. Čovjek sa najvećim srcem, jednostavno, sa najvećim osmehom. Nekako sa njegovim odlaskom otišao je i deo nas, ali mogu da kažem da jednostavno nikad, ali nikad ga nećemo zaboraviti i uvek ćemo te nositi u srcu, Mare. Dokle god je nas, bit će i tebe. I mislim da bi nam on sad onako svima rekao, saberite se. Mare, druže, ja se nekako nadam da ćeš ti i dalje nastaviti nas da čuvaš, a mi ćemo tebe zauvek čuvati u srcu. Putuj mirno, naš dobri Mare.